Gotovo svake nedjelje, čisteći gradske površine, neformalna grupa Čuvari okoliša iz Bosanske Krupe pokazuju građanima kako u stvari treba živjeti i kako se treba ponašati prema prirodi. Jer, kako sami kažu, najteže će nam biti ukoliko nam sama priroda uzvrati udarac. O ovoj prekrasnoj ekološkoj temi razgovarat ću sa mojim gostima Dželana Harbaš, Anes Žunić i Vedad Velić. Dragi moji gosti, dobroveče i dobro mi došli. Dobro večer. Meni je evo veliko zadovoljstvo što su upravo ispred Čuvara okoliša danas ovdje mladi ljudi koji su također ekološki osvješteni i brinu se o svojoj okolini. Dželana, ko su Čuvari okoliša i kako je to sve krenulo? Pa Čuvari okoliša su neprofitna, nestranačka, neformalna grupa građana i mi smo oficijalno krenuli sa našim radom 2018. godine putem Facebook stranice. Mi smo se odlučili da javno sve objavljujemo zbog baš mladih ljudi jer su društvene mreže baš u velikom porastu korištenja, tako da smo odlučili da to uzmemo, to spojimo ugodno s korisnim, tako da imamo tu vezu između mladi i stari i da se taj neki nivo ekološki stavi na veći nivo. Vi u suštini odredite, da kažemo, lokaciju, okupite se i onda čistite ono koliko vi zapravo kao grupa možete. Anese, koje su to lokacije? Najčešće, da li je u pitanju neko gradsko područje Bosanske Krupe ili ipak idete malo dalje? Pa to su lokacije većinom u prirodi, ali i također i u gradu. Na primjer, baziramo se na lokacijama pored vode, tako da očistimo obale rijeke, a ujedno rijeka će biti čistija. Na primjer, i neke lokacije u prirodi, a i također u gradu isto čistimo. I kako to izgleda na tim akcijama? Pa tu smo svi jednaki, imamo isti cilj da očistimo, da imamo čist okoliš i svi se radujemo kad postignemo na kraju onaj lijepi osjećaj kada očistimo tu okolinu i onda znamo kako je prije izgledalo, a kako sad izgleda. I to je najvjerovatnije osjećaj kad uradite, posebno kad posadite cvijeće ili nešto uradite. Baš zanimljivo. Zapravo nešto malo, sitno, međutim znači jako puno, da, sa puno za ruku cijelu planetu, pada. Zemlju. Sa nama je Vedad. Vedad, koliko imaš godina? Ja imam 8 godina. Dobro. Sa 8 godina ti si već član Čuvara okoliša. Koliko dugo si evo ti član i koja je tvoja uloga? Ja sam član već 2 godine i moja uloga je da čistim smeće. I pomažeš li ostalima? Gdje si sve išao? Pomažem ostalima i išao sam Sve akcije si popratio? Da. Dobro. Vedad i naša Lajla, oni su naši najmlađi učesnici. Dobro. I oni su najvrijedniji učesnici na našim akcijama. Naš Vedad često i kaže kako je malo 2 sata akcije, koje je naše standardno vrijeme, da on može da čisti i po 4. Znači, ništa se ne umoriš kad su akcije. Znači, dobro. Kakve su, da kažem, vaše reakcije kada dođete na to mjesto, kada vidite u kakvom je stanju? I vjerujem da osjetite i neku ljutnju. I kakve su to emocije kada prođu, zapravo kada vidite koliko naši građani se zapravo ne brinu o prirodi? Pa na početku je to bilo puno gore. Imali smo lokacija, na primjer putni pojas prema Cazinu, Bosanska Krupa Cazin, koji dan danas još nismo mogli skroz da riješimo, da očistimo. Mi se trudimo da, mislim, mi preko svoje stranice prozivamo često te zagađivače i stvarno se trudimo da to bude javno i transparentno, da se zna ko su ti ljudi što bacaju smeće, ko to ugrožava naše živote, posebno mladi Čuvara okoliša kao što su Vedo i Lajla, oni imaju 8 i 6 godina i kada ta mala djeca čiste, ne znam kako se neko može i kako usuditi da baci smeće na mjesto koje su te male ručice očistile. Mi gledamo i fotografije, zapravo ovo je ona lijepa strana kada se cijeli posao završio. Koliko otprilike, Anese, učesnika bude u jednoj akciji i kako ste onako podijelili uloge, ko će šta raditi, kako se podijelite? Pa broj učesnika zavisi od toliko koliko svaki čuvar ima vremena, da li je slobodan da taj dan dođe na akciju. Svi smo podijeljeni tako što svako radi ono što misli da može uraditi. Svi zajedno radimo, znači nema da se sad da neko ti ćeš ovo tići. Znači, svi smo jednaki, svi radimo istim tempom i isti nam je cilj. Tako da svi smo raspoređeni tako na
raznim mjestima. Dželana, koji je vaš cilj? Evo, ja gledam ove fotografije, neke su stvarno, da kažem, šokantne, kako to sve izgleda prije. Čime ste se vodili kada je krenula sa ovom pričom? Pa, znate kako, kod nas na kantonu općenito se vodi taj kao turizam, čistoća, ljepote naše rijeke, a niko ne slika tu neku ružnu stranu, odnosno niko ne okrene kameru iza. Pored svake te lijepe lokacije u našim gradovima imaju te deponije divlje o kojima se niko ne brine. Naš cilj je bio da Bosanska Krupa, mislim i dalje jeste, da Bosanska Krupa bude najčistiji grad u Bosni i Hercegovini, a sada smo dodali novi cilj naša grupa, Bosanska Krupa grad Lipa. Počeli smo već sa sadnjom drveća, odnosno lipa. Htjeli smo, zašto smo baš uzeli te lipe? Zato što su lipe medonosno drveće i zbog očuvanja pčela. Imamo zavidan broj pčelara u našoj općini i nadamo se da će nam se i oni pridružiti u stvaranju zajedničkog cilja da sačuvamo pčele, jer mi stvarno bez njih ne možemo. Vi ste također bili u dio akcije Let's Do It. To je bilo nedavno. Na koji način ste učestvovali? Na toj akciji smo bili nas oko 20, upravo zbog epidemioloških mjera. Tu smo posadili, mislim, oko 150 sadnica gorskog javora i ponekoliko sadnica ukrasnog drveća i poneki čempres i tako. To smo sadili na više lokacija, na svakoj lokaciji pomalo, tako da se vidi naš rad i naš trud. Vedade, da li si ti bio dio ove akcije? Da. Jesi. Kako se tebi to sve čini kada dođeš, kada vidiš onako zapušteno, neuredno i onda nakon što se vi potrudite, puno toga lijepog napravite i sve izgleda drugačije? Kako ti izgleda kad tek dođeš, kad vidiš onako puno smeća, zapušteno? Pa ja mislim da to treba očistiti i zamolio bi sve građane da ne bacaju baš smeće iz auta. Da ne bacaju nigdje zapravo smeće, to ne bi trebali zapravo raditi ni na jednoj lokaciji. Koliko živimo u skladu sa prirodom, obzirom da evo sama si dotakla tu temu, zeleni kanton, ekologija, koliko zapravo mi smo to onako više u priči nego na djelu? Pa ja mogu reći da čuvari okoliša žive s prirodom i stvarno se trudimo da je sačuvamo. Međutim, vidjeli ste ove slike, to je tužno kako ljudi zapravo ne cijene ono što imamo. Mislim, naša općina ima 10.000 maraka budžeta za sanaciju deponija, što je stvarno malo. Imamo jednu veliku deponiju iznad Vrela Krušnice. Krušnica se ulijeva u rijeku Unu. To je čisto, znači direktno prljanje naših rijeka. A naše ministarstvo 20.000 maraka odvaja za džampu plakate. Mislim, ti plakati nikom neće reći, to je trošenje papira zaštitimo našu okolinu. Nama trebaju konkretne edukacije od malih nogu, trebaju nam neke konkretne akcije svih građana, jer mi ne radimo to zbog sebe, mi to radimo zbog svih nas. Jer, na primjer, ja isto želim da moja djeca dožive, na primjer, čistu Bosansku Krupu i da kad dođu jednom dana sa mnom nazad tu, da budu zadivljeni kako je to mjesto čisto. Da li su mladi uključeni dovoljno, u onoliko mjeri koliko vi želite u ove sve akcije? Pa mladi zaista jesu uključeni, to se vidi po našem kolegi Vedadu i prijateljici Lajle koja sad nije tu. Ima dosta nas mladih koji su učenici iz gimnazije i mješovite škole, a isto tako učenici iz osnovnih škola, prve i druge osnovne škole. Svi zajedno radimo i volio bi da ih nas ima više, tako da se družimo i da donesemo doprinos našoj okolini. Za kraj vas moram pitati, koji su to planovi za budućnost? Kako želite da se cijela ova priča dalje odvija? Pa, kao što sam već spomenula, Bosanska Krupa, grad Lipa, nadam se da ćemo uspjeti da to realizujemo do kraja. I nadam se da ćemo probuditi u svijesti, da će nam se pridružiti više ljudi, jer nas ima od 5 do 74 godine. Znači, nema nikakvog limita. Bilo ko može biti čuvar okoliša. Mi volimo reći da kad se jednom pridružite našoj akciji, vi ste čuvar okoliša. Jer samo kad jednom pokupite sa nama smeće, shvatite koliko zapravo radite štetno kad bacite i najmanji opušak ili najmanju žvaku u prirodu. Tako da nam je cilj da probudimo tu svijest građana i da svi postanu, mislim, više ekološki svjesni. Zaboravila sam pitati, Anese, evo sad se sjeti, da li vam se desilo ponekad da napravite veliku akciju, da vas puno učestvuje i da budete zadovoljni svojim radom i onim što ste postigli, međutim, nakon nekog vremena, sedmicu, dvije, nije važno, opet se vratite na tu lokaciju, ona opet bude iz početka zapuštena i prepuna smeća?
Pa svakako to se dešavalo i više puta. Naprimjer, jednu lokaciju očistimo i ne samo za sedmicu, već za neki dan to se ponovo nabaca smeće i to, ali mi smo uporni i uvijek čistimo smeće i imamo tu nadu da će to biti čisto i da će građani konačno da shvate da ne treba da bacaju smeće, već da čuvaju našu okolinu. A koja bi bila onda tvoja poruka za kraj? Pa čuvajmo okoliš. Vedo, evo možda i tvoja neka poruka za kraj, za sve one koji su nesavjesni prema prirodi. Pa... Šta bi poručio onima koji bacaju smeće? Da ne bacaju smeće i da postanu, da budu više ekološki osvješćeni. I da čuvaju prirodu? Da. Dobro. Hvala vam lijepo. Želim vam puno sreće u svim budućim akcijama. Hvala što ste došli. Hvala vam. Cijenjeni gledalci, sa ovim mladim ljudima koji govore o vrlo važnoj temi, a to je očuvanje naše prirodne i životne okoline, nastavljamo dalje sa emisijom Nedjeljom zajedno. Vraćamo se nakon muzičke numere kada vam donosimo i naš naredni sadržaj.